Poštovane dame i gospodo, dragi ljubitelji likovnog stvaralaštva, dobra vam večer i dobro nam došli na otvorenje izložbe radova članova likovne sekcije Hrvatskog pjevačkog društva Berto Rusan. Srdačno pozdravljamo naše goste, našeg načelnika domaćina općine Virje, gospodina Mirka Peroka. Pročelnicu ureda župana gospođu Melitu Ivančić. Našeg dožupana Koprivničko-križevačke županije gospodina Ratimira Ljubića. Evo, ne nam je naš gost. Evo i gospodina Branka Rakijašića iz Pitomače koji će nam danas svojim pjesmama evo uveličasti malo ovu našu svečanost, otvorenje naše izložbe svojim podravskim popevkama. Sad vas molim da minutom šutnje odamo počast svim našim preminulim članovima naše likovne sekcije. Sve mi vječna hvala i slava. A sad ćemo reći nekoliko riječi o članovima naše likovne sekcije. Likovna sekcija djeluje od 1978. godine, kada je tadašnji predsjednik Hrvatskog pjevačkog društva Petro Rusan, gospodin Milan Nađ sa Josipom Turkovićem, obitelji Puškaš, Draženom Pokec organizirao prvu skupnu izložbu u dan škole povodom 100. obljetnice Hrvatskog pjevačkog društva Petro Rusan u okviru otvaranja muzeja i 100. godišnjice. Danas, toliko godina kasnije, likovno stvaralaštvo nastavlja svoju dugogodišnju tradiciju s ciljem očuvanja kulturne baštine općine Virje. Ova likovna sekcija broji 25 aktivnih članova, od toga je 15 najaktivnijih koji sudjeluju na raznim humanitarnim akcijama, likovnim kolonijama, grupnim, ali i samostalnim izložbama u Hrvatskoj, ali i šire. Sad ćemo pročitati pregovor. Ova izložba radova likovne sekcije posvećena jeseni Martinjim martinskim danima općine Virje. Svojim likovnim izričajima naših 14 članova ispričalo je svoju priču istom bojom na platnu, staklu, keramici, papiru i drvu. Inspiraciju su umjetnici pronašli u prizorima svakodnevnog života, života seljaka, težaka, vrijednih ruku, toplih večeri, veselog društva, mirisnog cvijeća i jeseni. Bilo da je to prikaz berbe grožđa, pet pripleti, pospremanje sjena, dečki goricaj, vesela polka, odmor ili kradljica. Svatko od naših autora stvorio je djelo koje je odmor za dušu suvremenog čovjeka. Možemo primijetiti da ovdje se susrećemo s pejzažima, mrtvom prirodom, skulpturom i naivnim likovnim izrazom. To nas i ne čudi, budući da je većina naših stvaraoca rođena i odrasla ovdje u Podravini, koljevci naivnog slikarstva. Stvorena djela su kombinacija vizualnog i bajkovitog pejzaža, vraćajući nas u idilu života na selu. Svaka slika, svaki predmet, umjetničko djelo svakog autora zasebno, bez obzira da li su oni profesionalni ili slikari amateri. Svaki od njih sačuvaju čistoću i spontanost svog izraza. U sve svoje svakodnevne poslove, obveze, pronalaze zadovoljstvo u slikanju dragih motiva rodne im ljude. Slušajući tako svoju nutrinu, onaj unutarnji glas. Oni sebe ispunjavaju iznutra, a nas gledaoce ove izložbe potiču da vizualno razmišljamo, očima vidimo i doživimo. Sad ćemo zamoliti našeg načelnika općine Virje da nas sve skupa pozdravi i reći nekoliko riječi o našoj izložbi. Hvala lijepa, evo, poštovane umjetnice, umjetnici, članice i članovi likovne sekcije Hrvatskog pjevačkog društva Ferdo Rusan, poštovani gosti, zdravljeniče župana, pročelnice, županijska vijećnice, dragi prijatelji, dozvolite prije sve da ga sve skupa od srca pozdravim u ime općine Virje, naravno u svoje osobne ime i izrazim veliko zadovoljstvo što smo i ove godine, što je zapravo likovna sekcija i ove godine tradicionalno organizirala ovu izložbu naravno u sklopu naših proslave Martinskih dana i našeg zaštitnika Svetog Martina. Možda i neke stvari i ova minuta šutnje
puno je rekla za sebe, mi smo izgubili neke članove s kojih se rado sjećamo. Vi znate da su oni bili nosivaci zapravo likovne sekcije i da su bili ti koji su godinama poticali na ovakve izložbe, ali i puno na rad sa mladima. Evo, možemo im samo posthumno reći puno hvala. Ja se osobno želim prisjetiti jedne likovne kolonije pred 10 godina u mojim Goricama. Tu su neki sudionici koji su bili, zamislite, 10 godina je prošlo. Mislili smo to nakon 10 godina obnoviti, no s obzirom na takve zapravo tužne trenutke, nekako mi je bilo, da vam iskreno velim, teško kako bi to sve skupa izgledalo, ali možda zahvalu za njihov rad, za njihov doprinos, morali bi to napraviti. Evo, ako ne ove godine, napravit ćemo iduće godine. Bilo je to krasno druženje, ako se sjećate. I svi zajedno smo zaista napravili, vi ste napravili puno dijela, sve smo to donirali dječjem vrtiću za didaktiku, prodali smo to i bila je to jedna lijepa humanitarna akcija. Evo, toga se rado sjećam i velim još jednako hvala svima koji su i dana došli ovdje, koji su nazvali se na ovu našu tradicionalnu izložbu. Hvala evo Josipi i onima svima koji danas potiču rad likovne sekcije. Vi znate da mi apsolutno podržavamo rad Hrvatskog pjevačkog društva Pedro Rusan, s tim naravno i likovnu sekciju. I nadam se u budućnosti kad zaživi naš novi kulturno-zavičajni centar u školi, gdje smo predvidjeli i nekakve naravno prostorije za likovnu sekciju, za buduću školu učenja mladih koju smo započeli, koliko je Perović koji je započeo, nažalost nije stigao sa našim dijelom. Evo još jednako da vas sve od srca pozdravim i zahvala što ste došli. Hvala vam. Dobar večer svima, dozvolite da vas pozdravim u ime Koprivničko-križevačke županije, u ime župana Darka Porena. Evo, čestitam članovima likovne sekcije kulturnog društva Ferda Rusan na još jednoj izložbi. Ferda Rusan je poznato društvo koje je u godinu trajalo u Virju i zbilja je aktivno. Josipa kao nova voditeljica likovne sekcije je unijela neki novi vjetar, novi entuzijazam i ja se nadam da će to još malo biti više i bolje. Malo sam letnično prošao u izložbu, krasna je, divna je. Do sad puno smo pričali o nekoj plemenskoj školi naivne i umjetnosti i naša županija je prepoznatljiva baš po njima. Ja se nadam da će neko u buduće vrijeme i reći, evo imamo i Viru jednu likovnu sekciju koja je isto kvalitetna, dobra i koja nije samo na ponos svijeta, nego na ponos naše županije, a vjerovatno je van granica naše županije uvijek bude poznata, pa nadam se da će ova izložba biti još i više. Nadam se da će obnoviti ove kolonije pod načelnikom Goricama, da se spoji na neki način ugodno s korisnim, da se družite, da se nešto dobro napravi, možda se i humanitarno donira, pa da se napravi nekoliko stvari o tome. Ja vam čestitam još jedan put na ovom radu i nadam se da će biti još takve izložbe puno više. Hvala. Sad ćemo vam predstaviti naša današnji gosta koji će nam pročitati svoje pjesme. Gospodin ovaj pre mene, naučala me, gospodin Mihovil Branko Matijašić. Brakijašić. Rođen je 29.52. godine. U znanju je strojski inženjer, intenzivno piše pjesme od 2007. godine. U svojoj 55. godini života počeo je pisati svoje pjesme. Eto, za to nikad nije kasno. Objavio je u časopisima Udruge umjetnika Spark iz Velike Gorice, Udruzi umjetnika Vjekoslav Majer u Zagrebu, član je književnog kluba Prelog. Njegove pjesme su često izvođene na raznim duhovnim i crkvenim recitalima, ali na raznim festivalima diljem Lijepe naše, kao što je festival u Pitomači je festival Podravine i Podravlja. Glazbu za Rakijašićevu pjesmu Kad je cvao jasmin bijelin napisao gospodin Marinko Barčan, a otpjevali su podravski mužikaši. Zjašanja Vukopevka rekla, otpjevale su Đuđevčice, vrlo skroman i samozatajan čovjek, pun vedrine i pjesničkog duha, može biti primjer svima koji vole pjesme i koje pišu. Gospodin Branko
je napravio knjigu pjesama od 213 pjesama koje je darovano humanitarnoj udruzi Podravsko sunce u Pitomači. Evo, ako budete htjeli pogledati ili pročitati pjesme, možete se obratiti gospodinu Branku. A sad bih ja da zamolila da nam pročita neke od svojih pjesama. Možete sad jedno pogledati. Ja vas najljepše pozdravio sve skupa koji ste došli. I moram naglasiti da mi je izuzetna čast i posebno zadovoljstvo što sam dobio poziv da se predstavim i ovdje uvjerim. Da ne duljim, Josipa je uglavnom rekla u kratkim crtama o meni ono što trebalo reći. S obzirom na prigodu i na ovo vrijeme jesensko pred Martinje, ja ću biti slobodan pa ću vam pročitati dvije pjesme koje su pisane na kajkavskom jeziku i odnose se uglavnom na Gorice. Prva pjesma je Stare steze senjom. Sedim spred kleti i išćem mira. Premećem po glavi kak negda je bilo. Prekliče zvezde gore na nebu, mjesec je prijel u svoje krilo. A steze su negda išle poprek, prek polja, livade i nuskana. Išle će zdol, pa će z Gorice u breg. Kaj bi ja danas od toga imao? I da se vrnu te steze stare, ko bi pak danas po njima išao? Asfalt je sud i po Goricama. Kak da je saj svet s pameti zišao? A konje danas opće ne vidiš da gazdu voze u starinsku kletu. Betikline, barilce stare, za malo pak pemo, muzej gled. Za autom dojdeš, prčkaš po trsiju, ne vtegneš zmeđaškom djevišta spiti. Žuriš se doma, da prije stigneš, na dolem poslu još moraš biti. Danas nam život sve brže ide, kapitalizam je, vele nam sad. A da se vrnu steze nam stare, verujte ljudi, tak imao bi rad. Te steze stare, semenje pamtim, makar u srcu nosim nje rad. Još jedan put samog da bi nje prešao, v duši bi nestao čemer i ja. To je prva pjesma. A ova druga, isto je vezana gotovo isto na ranku. Pjesma se zove Bili neko lako ponudio. Mislim da svi oni koji imaju Gorice, koji imaju svoje kreti, svoje pajdašije, da im ova pjesma bude par malo legla na srce. Pjesma se zove Bili neko zlato ponudio. Sem senjao da posle 100 leta k tebi sem došao nazad. Zemlja ti moja si sveta, tu klet je moja takaj. A lak debeli nad kleti, jabke dve tu delaju, posađene pred puno leti, milinu svoju mi daju. I Gorice tu su polek, i vince zlatno na stolu, na staroj kleti pocek, čkomi po svemu tomu. A meni nekaj u duši, kak stari melin klepeće, i dok me u grlu duši, srce mi zbeznuti oče. A onda sam se prebudio i rekao sam samo u sebi. Bi mi neko zlato ponudio, staru klet prodao ja neki. Sad ćemo zamoliti našega dožupana, gospodina Ljubića, da otvori ovu izložbu. Evo, čuli smo njegovu pjesmu, zahvaljujem i čestitam na pjesmama. Ja te tražim da idemo u živoj dobi izložbi, da pogledamo slike, podnašavam izložbu otvoreno. E, ja, meni samo još preostaje da se zahvalim svim članovima, našim obiteljima koji imaju razumijevanje za nas dok se mi zatvorimo taj naš svet, dok farbamo, dok crtamo, dok rišemo. Eto, hvala svima, hvala općini Virje koja nam je omogućila i da sudjelujemo u Martinskim danima općine Virje.
Hvala vam, do neke druge prigode evo, budete obaviješteni, a kaj drugo reći, iz nekad najvećeg sela u Hrvatskoj, danas najslađeg sela, svako dobro vam želim. Da, tako je. Izvolite na mali domjenak, evo ja se zahvaljujem mojoj mami, mojoj teti i evo mi smo